U Kornici je selu na tromeđi Šamca, Gradašca i Modriče u Posavini. Od 2016. godine okupljaju se ugledni akademski umjetnici u sklopu Međunarodne kiparske kolonije. Organizaciju događaja potpisuje Hrvatsko kulturno-sportsko društvo Kornica, a sva dijela ostaju u eksterijeru kao trajni pečat ovom umjetničkom događaju. Ova jedinstvena umjetnička priča na ovim prostorima i u regiji okupila je akademske kipare iz Kine, Hrvatske i naše zemlje, koji u prekrasnom pejzažu malog posavskog mjesta pronalaze inspiraciju za svoja umjetnička djela. Jer je Kornica prepoznata kao jedan jedinstveni prostor zbog svog zemljopisnog položaja i ravničarskog pejzaža i u nju ovi umjetnici koji sudjeluju na Međunarodnom kiparskom simpoziju ostavljaju svoja djela koja rade u toku održavanja ovoga događaja. Ove godine ide se i korak dalje. Organizatori su uveli i novinu u izboru materijala kojima umjetnici rade. Uz kamen koriste se i tehnike ljevaonice umjetnina u bronci i silumini. Uvodimo možda malo i figuracije, jer ovdje je bilo isključivo konceptualna umjetnost. Naravno i sad će biti umjetnika koji će se na taj način izražavati, ali bit će i klasičnog pristupa. Mislim da je ovo sredina koja podnosi znači i digresiju, ali podnosi i klasični izražaj. Svoj obol ovom simpoziju u mnogome daje i ovaj vlasnik jedine ljevaonice umjetnina u Bosni i Hercegovini u Donjoj Tramošnici, koji se nakon 35 godina profesionalnog rada u Zagrebu vratio u svoju Posavinu. Ja ću učestvovati sa jednom malo većom skulpturom koja će biti izjevena, naravno sad će biti izrada modela, tako dalje, i bit će izljevena. U silumini bit će postavljena na ulozu u Kornicu. Tijekom 10-dnevne manifestacije, koja je otvorena za sve posjetitelje, program simpozija donosi i brojne prateće sadržaje, među kojima su i panel rasprave, skulpture u javnom prostoru i umjetnost i mediji. 8. Međunarodni kiparski simpozij u Kornici traje do nedjelje 6. kolovoza.